evo naš cijeli riječki prsten je objavio svoje manifestacije za ljeto, pa je došlo red i na Kostrenu. Ponosni smo što još jedno možemo najaviti manifestaciju Kostrensko leto, koja se od lipnja pa sve do kraja kolovoza održava već dugi niz godina u Kostreni. Ove godine nikad bogatije, kako to volimo reći, Kostrensko leto započinje 17. lipnja. Ja ću izdvojiti samo nekoliko najzanimljivijih i najvećih manifestacija u sklopu tog našeg Kostrenskog leta. Pa eto, sa 30. lipnja kreće Kostrena Food Corner. Prije jedno 3 godine pokušali smo dovesti Food Truck Festival u Kostrenu. Spriječila nas je ona famozna epidemija, ali evo, nismo odustali. Od 30. lipnja pa do 15. srpnja biti će sa nama Kostrena Food Corner. Ponudit će izvrsne fine zalogajčiće, pa će svi posjetitelji Kostrene od popodnevnih sati pa sve do večernjih moći uživati u zanimljivom programu. Biti će tu razna glazba, igraonice za djecu i naravno fina hrana. Vrlo sam ponosna i na naš sljedeći projekt, a to je Jedna noć u Kostreni. Po prvi puta ove godine, 14. srpnja, održat će se u Lučici pod Urinj i to je jedna manifestacija kojom se nadam da ćemo uspjeti ostvariti naše vizije, a to je da baštinimo našu tradiciju glazbe. Svi ste jako dobro upoznati sa našim Zlatanom Marunićem, koji je dao svoj obol u skladalačkom smislu već unazad jako puno godina i nadam se da ćemo mu sa ovom manifestacijom to sve lijepo i vratiti. Zatvaramo naše Kostrensko ljeto 31. kolovoza sa klapom Intrade, dakle nakon 2021. i Urbana i njegove četvorke, nakon predstave Kazabjanka koja je bila prošle godine, ovoga puta biti će to jedna glazbena poslastica, klapa, dakle klapa Intrade za sami kraj. I možda ste primijetili, nisam spomenula najvažniju, odnosno najveću manifestaciju u našem Kostrenskom letu, a to je Kostrenska noć ove godine 8.7. Jole nastupa upravo ovdje u prekrasnoj uvali Žurkova. Centar kulture Kostrena je i ove godine pripremio zanimljiva događanja na različitim lokacijama u Kostreni. Imamo dvije predstave klasika već na Trgu Svete Barbare, jedna za djecu, jedna za svu publiku koja je zainteresirana. To nam dolazi naš vjerni suradnik Kri Teatar. Nastavljamo naravno i sa 6. Kukom, kinom u Kostreni na otvorenom, na prostoru pokraj sportske dvorane Kostrena. Također ćemo imati nešto za djecu. I imamo ove godine nešto novo, a to je koncert jednog portugalskog zbora mladih koji nam dolazi u suradnji sa zborom mladih Kaplan i oni će nam nastupati na trgu kod sportske dvorane Kostrena. Naravno, ne smijemo zaboraviti koncerte s mora. Ove godine imamo samo jedan, ali vrijedan, tako da se taj običaj ne zatare i vjerujem da će sva naša publika kao kupači, a i svi oni koji dođu na ta događanja uživati. Drago mi je da između ostalog općina Kostrena ovih 30 godina koliko postoji je postala evo mjesto ugodno za življenje, ali isto tako i mjesto u koje se održavaju brojne manifestacije tijekom cijele godine. Jedna od ovih manifestacija je i Kostrensko leto koje evo i ove godine organiziramo. Imat će brojne sadržaje, vjerujem da će ti sadržaji privući brojne posjetitelje u Kostreni, ali isto tako i brojne turiste koji posjećuju Kostrenu i da će svatko i od naših mještana ili posjetitelja Kostrene naći nešto za sebe tijekom ovog ljeta.